Sestre Klarise na zagrebačkim Mikulićima svečano su proslavile blagdan svoje utemeljiteljice, svete Klare Asiške. Misno slavlje predslavio je provincijal Franjevaca konventualaca fra Miljenko Hontić, koji u propovjedi poručio kako dimenzije tišine, klauzure i slobode, a sve radi većeg zajedništva s Gospodinom, itekako su danas potrebne. Svjedoci smo, u današnje vrijeme previše smo zapljusnuti događanjima, previše navezani na materijalno, previše uronjeni u aktivizam. Okružuje nas previše buke i čujemo bezbroj raznih informacija, te onda u svemu tome doista teško razabrati Božji glas i osjetiti njegovu prisutnost. A znamo, kad se ne čuje i ne razumije Božji glas, kad se ne osjeti njegova blizina i njegova ljubav, onda čovjek postaje nesiguran, prazan i gubi pravu orijentaciju. Često tu prazninu čovjek nastoji popuniti nekim zemaljskim užicima koji, kako znamo, ne traju dugo i vrlo su varljivi. Sveta Klara, svjesna svoje ljudske slabosti, krhkosti i malenosti, potpuno se oslanjala na Gospodina, odričući se svega kako bi se u njoj doista mogla očitovati Božja milost i snaga, istaknuto je u propovjedi. Ona nije imala kao druge žene ogledalo u koje se ogledavala i ukrašavala, nego često je govorila: moje ogledalo je križ Isusa Krista. I nije trčala za nekim posebnim interesima što bi ju srećilo, nego njezin izvor utjehe i njezina životna snaga bilo je svetohranište. Evo, braćo i sestre, to nam poručuje Sveta Klara i danas nama. Ako i mi uzmemo za ogledalo križ Isusa Krista, ako i nama životni izvor snage bude presveti oltarski sakramenat, Eukaristija, onda ćemo i mi osjetiti tu novu Božju snagu unatoč našim slabostima. Sveta Klara, koja je rođena prije više od 800 godina, još uvijek nam može biti primjer u mnogim životnim okolnostima. Ona nas danas upućuje na radikalno življenje Evanđelja, na nasljedovanje siromašnog i poniznog Krista, na važnost Euharistije, na važnost riječi Božje. I jednostavno ona je kroz povijest i danas svjetlo koje nam je danas potrebno da bi mogli ići današnjim putem, odnosno u svim izazovima koje doživljavamo u današnjem svijetu. Sveta Klara je bilčica Svetog Franje, ona je krenula za Kristom, nasljedujući njegove stope u siromaštvu, poniznosti, u zajedništvu. Eto, to su nekako radikalno živjela Evanđelje, to je nekako što je mene privuklo na put Svete Klare. Samostan sestara Klarisa stradao je u potresima tijekom 2020. godine. Zbog brojnih problema, između ostalog i klizišta sa zapadne strane, bila je potrebna temeljita obnova. Bogu hvala, naša obnova polako i sigurno napreduje. Mi sada dovršavamo prvu fazu. Ta prva faza obuhvaća izgradnju armirano-betonske konstrukcije, takozvani roubau, izgradnju potpornog zida s pilotima, krovne konstrukcije, prozora i vrata i prilaznog požarnog puta. Od početka naša gradnja i obnova povjerena je Božoj providnosti, znači nisu nam bila osigurana nikakva materijalna sredstva, tako da ovim putem htjela bih zahvaliti svim malim ljudima, dobročiniteljima koji su nam pomogli da smo mogli uopće započeti našu gradnju i obnovu, malim ljudima, obiteljima, malim poduzećima, redovničkim zajednicama. A posebno bi se htjela zahvaliti Laudato televiziji koja emitiranjem prikladnog videa poticala svoje gledatelje da nam priteknu u pomoć u našoj gradnji. Evo, svima od srca hvala, a također i Zagrebačka nadbiskupija se uključila da možemo dovršiti tu prvu fazu. Sveta Klara, zaštitnica je televizije. Naime, na jedan Božić zbog bolesti nije mogla otići na molitvu, te je ostala u krevetu. Žaleći što nije mogla poći, zavapila je Gospodinu, a nakon toga je čula pjevanje i sviranje orgulja iz crkve, iako je fizički bila tako udaljena da to nije mogla prirodnim putem čuti.